Evo, lijep pozdrav svima i od mene. Želim vam obilje Božje blagoslova i moram vam reći da mi je drago da vas vidim da smo u ovolikom broju, hvala Bogu, unatoč krizi, pa čak i zajedništva o kojoj danas razmišljamo. Može, Alen, slajd. I sljedeći, jel da? E, hvala lijepo. Mi smo sad u srijedu imali odbor ovoga crkveni redoviti, pa smo se onda dogovorili da će danas ovo popodnevno bogoslužje organizirati članovi crkvenog odbora, a to je ideja i za sljedeću ovoga subotu. Pa evo, idemo dakle u tom ovoga pravcu i onda je predložena i ova tema, dakle kriza zajedništva. Ja nisam imao gotovu temu, onda sam malo pripremao, tako da nemojte mi zamjeriti ako to sad ne bude baš nešto previše ovoga reprezentativno, ali sam se potrudio malo ovoga. Ono što mi je bilo jako zanimljivo, vi znate da sad proučavajući, da, prije toga ću reći zapravo kroz ovo moje razmišljanje, ovo mi je jako zgodno u hrvatskom jeziku, kriza, ali zapravo da vidimo što je iza te krize, što je uzrok te krize. Što se krije iza, pa da utječe na krizu između ostalog zajedništva o komu ćemo danas govoriti. Proučavamo ovu našu biblijsku pouku, dakle ovo tromisiće, i upravo ovaj tjedan je bilo, dakle ovaj biblijski tekst, kad je riječ o prvoj apostolskoj crkvi, drugo poglavlje dijela apostolskih, pa ću pročitati 45. do 47. retka. Dakle, dijela 2, 45 do 47, kaže ovako biblijski tekst. Prodavali bi pokretna i nepokretna dobra i to bi dijelili svakomu prema njegovoj potrebi. Kao što su svaki dan postojano, kao po dogovoru, bili u hramu, tako su po kućama lomili kruh i zajedno uzimali hranu vesela i priprosta srca. Hvalili su Boga i zato uživali naklonost sveg naroda, a Gospodin je svaki dan pripajao crkvi one koji spasavahu. Sudeći prema ovom biblijskom tekstu, reći ćemo, oni nisu očigledno imali krizu zajedništva. Bilo je drugih možda kriza, ali sudeći prema ovomu, stvarno gledajte, znate što znači svaki dan? Ajme, kad bi mi trebali svaki dan imati nekakvu zajedničku aktivnost kao crkva, znate koliko bi nas dolazilo? Ali može samo malo klima, meni će stradati sinusi, jer ja sam tako na klimu sredim, evo ja se ispričavam, ako može, može dolje donja, jer onda baš postanem job, pačenik i mučenik. Evo, hvala puno. Danas živimo, nažalost, u jednom drugom vremenskom kontekstu i u jednoj drugoj kulturi. Živimo, imamo sad, da li to prednost ili hendikep, ne znam, u kontekstu ovog zajedništva, živimo u toj zapadnjačkoj kulturi. Često znamo reći možda da je ona uljuđena, civilizirana i u određenim segmentima i dostignućima koje društvo zapadno ima, stvarno to je tako. Ali nije baš sve idealno i postoji u tom zapadnjačkom društvu itekako ozbiljnih problema. Pa u odnosu na ovu temu ja sam izabrao nešto što mi jako dobro će ilustrirati ovo zapravo o čemu je riječ. Ne znam jeste čuli za ovog čovjeka, zove se Erik Gandini. Nije nešto previše poznat. On je zapravo talijansko-švedski redatelj i scenarist. Znači, mislim da mu je otac ovoga Talijan, a mama Šveđanka. I znači on radi dokumentarne filmove, kao što rekoh, i piše i scenarije i tako dalje. 2015. godine, evo, otkad sam u Zagrebu, još nikad nisam bio na Zagreb Doksu. To je znači ono prikazivanje dokumentarnih filmova, jel? Jako volim dokumentarce dobre i evo nikako da nađem vrijeme, ne znam što je razlog, nisam ni još niti jedan. A ovu informaciju, recimo, ovo je 2015. godine bio ovaj film o kom ćemo danas malo razgovarati na ovu temu. Nažalost, ja sam jako kasno saznao i on je već bio prikazan. Dakle, Erik Gandini napravio je, dakle, film pod naslovom Švedska teorija ljubavi.
Dokumentarni film. On je sa 19 godina iz Italije došao živjeti u Švedsku i sad ćete vidjeti, dakle, mogao je usporediti i uspoređivao je društvo u kojem je živio, dakle, sa 19 godina, nije već bio, dakle, toliko mlad, mogao je usporediti talijansko društvo i švedsko društvo. I zanimljivo, recimo, do čega je došao. Kaže, za mnoge diljem svijeta, ovo su opažanja, dakle, ljudi koji su gledali film i tako dalje, nordijski društveni model idealna je organizacija ljudskog društva, vrhunac povijesti civilizacije i sjajan primjer za sve ostale zemlje. Ili možda nije. Talijansko-švedski redatelj, scenarist i producent, dakle, Erik Gandini, kritički istražuje taj kutak svijeta i pronalazi recept za dobar nordijski život u manifestu švedske političke elite iz 1970. godina. Ondje se kaže da je sreća život proveden u slobodi od drugih. Pazite sad ovo. Sreća je život proveden u slobodi od drugih. Ovo je, dakle, manifest švedske političke elite, socijaldemokrati, dakle, koji su uglavnom na vlasti, ponekad moderator budu. Tako je bilo i ostalo do dan danas. Je li prava cijena sreće usamljeni život? Vidjet ćete nešto zapravo zapanjujuće do čega ćemo doći. Dakle, taj projekt iz 70. godina odnosi se na ideju države blagostanja, što je karakterizirao čitav zapadni svijet tog vremena. U švedskom slučaju implementiran je na jedan efikasniji i radikalniji način. Moguće je navesti brojne institucionalne reforme koje su bile dio tog paketa. Recimo, reforma mirovinskog sustava, ideja da osoba u mirovini ne smije ovisiti o svojoj djeci. Pazite sad ovo. Ne smijete ovisiti o svojoj djeci. U Italiji je obitelj jezgra na koju se gleda kao na ekonomski entitet. Teško je to objasniti, ali u Švedskoj se pojedinac u svakom smislu tretira zasebno. No, imperativ samostalnosti koji nas uče od najmanjih nogu doveo je do toga da ljudi svaki međuljudski odnos vide kao slabost. Pazite sad ovo. Što je Šveđane pretvorilo u jedan od najotuđenijih naroda na planetu. Ja sam vjerojatno jedan put sa ovog mjesta spominjao, mi gore dok smo živjeli, ono što sam zamijetio, dosta starih ljudi sami, ako nemaju supružnika, i mnogi od njih šetaju pse. I znao sam nekad porazgovarati sa nekima od njih i pitati ih imate li djecu. Pa kaže da, imaju djecu, ali nisam ja viđao tu djecu da dolaze u posjet kod roditelja. I onda sam ih pitao koliko se često viđate. Pa jedan put ili dva puta u godini. Eventualno za rođendan roditelja i za Božić. Meni je to bilo nevjerojatno. Nisam mogao to razumjeti. Ali to je njima sasvim normalno. Svako ima svoj život, svoju privatnost i to je to. Znate što je zanimljivo? Dakle, ovaj Erik Gandini, kad je napravio ovaj dokumentarac, šta mislite na kakve reakcije naišao u Švedskoj? A ne na baš dobre. Jer oni žele svakako prezentirati svoje društvo kao vrlo uspješno, napredno i u svakom smislu model društva kojem treba težiti ostatak čovečanstva. I bio je dosta izložen kritikama i on kaže, zanimljivo je, nisu me, kaže, nikad do tada u Švedskoj nazivali švedskim autorom, ali onda su, kaže, počeli me nazivati švedskim autorom. S druge strane, prikazujem slučajeve ljudi koji su mjesecima pa i godinama, pazite sad ovo, ležali mrtvi u svojem stanu, a nitko ih nije tražio. U Švedskoj 1/4 ljudi umire bez prisutnosti najbliže rodbine. Oko 50% građana živi samo, a Crveni križ objavio istraživanje prema kojem 40% starijih građana pati od usamljenosti, a istodobno, zbog toga osjeća sram. Ja znam, bili smo na par, recimo, sahrana, moja supruga i ja u Švedskoj, znate što nas je zapanjilo? Pa gdje su ljudi? Tako malo ljudi bude. Tako malo ljudi.
najuži članovi obitelji ili ne znam tko. Ako bude 20 ljudi, dobro. A gdje sam stao? Dakle, znanost je dokazala da međuljudski odnosi utječu na ukupnu kvalitetu života u većoj mjeri nego novac ili posao. Pazite sad ovo. Međuljudski odnosi puno više utječu na kvalitetu života nego novac ili posao. Što se danas događa u Švedskoj bez presedana je u svjetskoj povijesti? Jer prvi put živimo u hipermodernom društvu u kojem je individualizam nadvladao potrebu za nuklearnom zajednicom. Ali samice nisu bez razloga najteža zatvorska kazna. Evo, naš brat Josip je dugi niz godina radio u Lepoglavi. Baš sam, čini mi se, jučer sam odgledao jedan onako kraći isječak jednog kriminalca života i kaže, boravio u Lepoglavi, kaže da je to u bivšoj Jugoslaviji bio skoro jedan od najtežih zatvora. I ne stavljaju se slučajno ljudi u samicu kao najveća kazna. Izolirati čovjeka da bude sam. Znate kako trebate biti psihički stabilne osobe da možete ostati normalne. A ovo je, gledajte, društvo koje teži da individualac bude neovisan o drugim ljudima. Ono što je zanimljivo, recimo nema ovdje u ovome tekstu, između ostalog, naravno, gledajte, ja sad, švedsko društvo da kako ima i itekako puno pozitivnih strana i ima se što poučiti i itekako druga društva. Tu nema nikakve dvojbe dileme. Poštivanje čovjeka i odnos prema čovjeku i zaštita čovjeka, radničkih prava, tu nema nikakve dileme. Ali sad govorimo, dakle, o ovom aspektu zajedništva i onoga što je doprinijelo da to zajedništvo, nažalost, bude narušeno. Recimo, jedan od aspekata kojeg on prikazuje u svom filmu, recimo, ako vi, ne znam, radite bilo koji kućni posao, recimo muškarac, i sad zatreba vam brusilica. Trebate nešto prerezati, komad metala, i sad ja znam, Zlatko ima brusilicu. I blizu mi je susjed, nije tako daleko, ali znam da ima brusilicu. Je li normalno otići i tražiti, čuj susjed, je li mi je posudio brusilicu? U Švedskoj to nije normalno. Jer to se smatra znakom poniženja. Ja ću sjesti u auto, upaliti auto i otići u prvom dućanu kupiti sebi brusilicu. Zato što ja smatram, onda moj susjed misli, a čuj, je li ja nemam dovoljno ili... Znate, svako ima svoju brusilicu, svako ima već što već, ne znam. Ne znam što bi nabrojao. I sad, pazite, opet ponavljam već od početka one pročitane podatke, ne možemo zanemariti da 25% ljudi umire, to je jedna četvrtina društva, bez obitelji ili bliskih osoba u okruženju. Švedska ima rekordnih 47% samačkih kućanstava. Sam, super kuća, izvrsna, sama osoba živi unutra. To je skoro 50%. Što je već samo po sebi dovoljno da bude tema filma. Za razliku od tipičnog Šveđanina, Talijan ima razgranatu mapu poznanika, prijatelja i članova obitelji. Eliška, šta smo pričali ono danas, između ostalog? Što više ljudi poznajemo, pa to nam je bogatstvo, ne. Što imamo više kontakata, komunikacija u svakom segmentu. E sad, ovdje mi to malo zloupotrebljavamo, jel? I sad ako smo Bandićev kum ili Bandić nam je kum ili neko je blizu pogane vlake i tako dalje njegovog rodnog mjesta, lakše će to kapitalizirati. To je jedna krajnost u koju mi možemo otići. I Južnjaci zajedno sa Talijanima. Ali gledajte sad ovo. To je jedan od razloga zbog kojih su Talijani i danas europska nacija koja najteže napušta rodni grad. Zbog čega? Pa zbog socijalnih veza. Zbog ljudi koji je žao ostaviti, otići. Pa okej, ako se malo lošije živi dolje na jugu, na Siciliji, bolje je puno gore sjever i Milano, ali neću otići zbog čega?
Malo da se vratimo na, tematizirali smo u našoj grupi ovoga nogomet, svjetsko nogometno prvenstvo, pa oko Sokolovo Mateo Beusan koji se oprostio dakle sad od ove emisije po posljednji put i kaže, znate što je on rekao? Jedina zemlja u kojoj bi mogao živjeti, zemlje u kojima bi mogao živjeti osim Hrvatske su Italija i Francuska. Znate zbog čega? Kaže, tamo kad uđem u konobu i na stolu su oni stolnjaci od papira i ta ekipa, društvo, klape, taj društveni život. Jedina zemlje, jedine dvije zemlje, Francuska i Italija. Sad ne znam u Južnoj Americi kako stvari funkcioniraju, je li tamo bio, ali taj društveni aspekt, to je jako bitno. I zato evo vidimo kako Talijani funkcioniraju. U završnoj sekvenci, dakle, jedan poljski sociolog koji je isto vrlo mlad otišao živjeti u Švedsku i onda on isto bavi se, dakle, kao sociolog istraživanjem društva, dakle, Zygmunt Bauman, govori o rizicima tehnologije. E, gledajte, to smo spomenuli u našem razredu, u našoj grupi ovoga. Danas mi živimo u jednom društvu gdje jako lako komuniciramo sa nekim u Engleskoj, u Americi, ne znam, sa bilo kime, na bilo kojem kraju svijeta. Komuniciramo. Ali komunicirati ne znači istovremeno ostvariti zajedništvo. To je nešto jako suprotno. Naravno da je komunikacija bitan preduvjet da bi se ostvarilo zajedništvo. Ali komunikacija sama po sebi nije ostvarivanje zajedništva. I sad on kaže o rizicima tehnologije. Danas netko zaista može ostati sam u kući pred ekranom i imati iluziju društvenog života i međuljudskih odnosa. Iluzija. No tada je najlakše jednostavno prekinuti komunikaciju ako ti osoba ide na živce. Četamo sa nekim ovo ono, tup, tup, da, ide su... Evo šta ovaj gnjavi, tup, sorry, moram ići. Idem spavati ili evo, zvoni mi, ne znam, možete izmisliti bilo koji razlog. Znate? A govorili smo, evo, i nažalost suvremena tehnologija, koliko danas, koliko god, znate, za jedno vrijeme u nekom periodu možda naše adventističke povijesti i života, ono, pa televiziju nije najbolje imati zbog ovoga, onoga i tako dalje, nećemo imati televiziju i nemamo televiziju, a danas svaki ima svoj laptop, svoj mobitel i svaku u svom svijetu. U kućani. Tema, treće pitanje, jesmo li mi u obitelji otuđeni? Kriza zajedništva. Borimo se s time, itekako se borimo. A u konačnici, vrijeme u kojem mi živimo, druga poslanica Timoteju jako to je dobro opisala, samo ću nas malo podsjetiti da se prisjetimo dakle, na ove tekstove. Druga Timoteju, dakle, treće poglavlje od 1. do 7. retka čitam. Ovo je jako zanimljivo, evo, čisto da se prisjetimo. Kaže ovako biblijski tekst, ali ovo znaju, posljednje će doba nastati teška vremena, jer će ljudi biti samo živi. Ideal švedskog društva, pojedinac neovisan o drugim pojedincima. Samo živost. Zanimljivo, na prvom mjestu. Biće lakomi, umišljeni, oholi, psovači, nepokorni roditeljima, nezahvalni, bezvjernici, bez ljubavi, nepomirljivi, klevetnici, razudani, neotesani, neprijatelji dobra, izdajnici, naprasiti, bahati, ljubitelji požude, mjesto ljubitelji Boga. Oni će sačuvati vanjski oblik pobožnosti, iako su se odrekli njezine sile i njih se kloni. Njima pripadaju oni koji se uvlače u kuće i tako dalje. Znači ovdje je jako, jako dobro opisano vrijeme posljednje u kojem živimo. Zanimljivo da je na prvom mjestu stavljena samo živost. Zanimljivo. Neovisnost. Što ću ja ići kod svog susjeda tražiti brusilicu kad mogu otići u dućan i kupiti? To što ću je upotrijebiti dva puta u životu uopće nije problem. Jer ću se ja poniziti ako odem tražiti od njega. To su vrijednosti koje je društvo nametnulo i koje se smatraju normalnim. Sve drugo suprotno zapravo nije dobro. I sad gledajte što naš Isus kaže u Mateju 24. poglavlje, isto tako poglavlje koje govori o samom kraju svijeta. Razmahat će se bezakonje i ohladnjeće ljubav mnogih. I na kraju
po tom će svi spoznati da ste moji učenici ako ljubimo jedan drugog. Neću ništa novo reći. Treba nam ljubavi Božije, treba nam pomoći, da nam dobri Bog pomogne da prvo imamo ljubavi prema Bogu, onda prema našim bližnjima, pa i, što reče brat Zlatko, i različiti, drugačiji, ovakvi, onakvi, krenuvši od naših ukućana, braći sestara u crkvama, u društvu u kojem živimo, sa puno strana je nagriženo i ugroženo zajedništvo. I svjedocimo tog vremena, ja sam pitao u našoj grupi ovamo sestru Zoricu i sestru Ružu i sestru Mirenu, velim, budući da ste vi malo stariji po godinama, i ono što reče sestra Mirena, kaže, u vrijeme kad je moja mama bila živa, ljudi su se družili, zajedno pričali, razgovarali. Danas, nažalost, nije takvo vrijeme. I Biblija govori o tom vremenu. Osnovno pitanje za nas, prepoznajemo li to ili ćemo se utopiti to i razumjeti da je to samo po sebi normalno i da je dobro, a nije. Neka nam dobri Bog pomogne, evo, da prvo krenemo od sebe, da s Božom pomoću se odupremo onome što nije dobro, a znamo ko razbija to zajedništvo i jedinstvo. Neka nam dobri Bog pomogne svima u tome. Amen. Dragi naš nebeski Oče, zahvalni smo ti za tvoju ljubav koju osjećamo iz dana u dan kroz obilje blagoslova koje nam daješ. Hvala ti za život, za zdravlje, za sunce, kišu. Hvala ti za mir koji imamo u našoj državi. Hvala ti, dragi Isuse, za vječni život kojeg si nam ti osigurao svojim zaslugama i svojom žrtvom na križu Golgoti. Hvala ti za duha tvoga svetoga za kojeg te molimo da upravo preko njega nam pomogneš da ostvarimo to zajedništvo i u svojim obiteljima i prije svega sa tobom, onda u svojim obiteljima i ovdje u crkvi i bilo gdje da se nalazimo. Da se odupremo toj eroziji vremena u kojem živimo, pomozi nam, blagoslovi nas u tome smislu, da ne odustanemo i da se ne utopimo u vrijednosti društva ili društava u kojima živimo. Molimo te i za naše sugrađane, za cijeli tvoj narod širom svijeta, a u ovom tjednu koji je pred nama, ti nas vodi duhom tvojim svetim, podari nam strpljenja, mudrosti, ljubavi, da na najbolji mogući način možemo i drugima svjedočiti o tebi. Sve te ovo, Oče, molimo i zahvaljujemo ti u imenu Isusovom. Amen.